Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijetljepote.hr. Stiglo je proljeće, topli sunčani dani postaju pravilo, a naša odjeća sve laganija. Bliži nam se ljeto, razdoblje u kojem celulit neupitno postaje najčešći neprijatelj ženske ljepote. Ružna narančina kora na bedrima, stražnjici, trbuhu i natkoljenicama, uzrokovana nezdravim načinom života, pojavljuje se kod žena različitih generacija, rasa i težina, kojima se vrlo često riješiti problem celulita čini nemogućom misijom. Naša današnja priča govori o uređaju MedContour Multipower, koji je tržištu predstavljen na svjetskoj premijeri u Poliklinici Bagatin. MedContour Multipower je uređaj koji kombinira ultrazvuk i radiofrekvenciju u cilju učinkovitog, sigurnog i bezbolnog nekirurškog preoblikovanja tijela, te uklanjanja celulita i zatezanja kože. Posebnost ovog uređaja svakako su 4 aplikatora: Body Shape za uklanjanje masnih nakupina i razbijanje celulita, Body Shape and Tight za zatezanje i učvršćivanje kože, Drenaž za limfnu drenažu, te Facelifting, poseban aplikator za tretiranje kože lica. Prva faza prije tretmana medicinska je analiza sastava tijela uz pomoć analizatora koji dijagnosticira opće stanje organizma, na temelju kojeg se određuju individualni ciljevi i plan terapije oblikovanja tijela. Body Composition Analyzer, MBCA, tvrtke Seka, svjetskog lidera u proizvodnji medicinskih vaga, klinički je dokazan i medicinski precizan analizator koji razvija težinu na tjelesne pokazatelje koji su važni za kreiranje personaliziranog plana terapije. To su količine masnog i mišićnog tkiva te vode u tijelu koju čine vanstanična i unutarstanična tekućina. Tretman uređajem MedContour Multipower započinje otvaranjem limfnih čvorova, što potiče rad limfnog sustava, nakon čega slijedi topla masaža aplikatorom pod nazivom Body Shape. Nježnim pokretima tretirano područje zagrijemo na željenu temperaturu, te uz pomoć faza kompresije i dekompresije djelujemo na stvorene mehuriće u međustaničnoj tekućini, koji će svojom implozijom oštetiti masne stanice i na taj način omogućiti njihovu dugotrajnu eliminaciju. Novi aplikator Body Shape odlikuju ultrazvučne sonde većih površina i osebujan oblik pomoću kojeg vrlo jednostavno možemo djelovati protiv lokaliziranih masnih nakupina. Važno je naglasiti kako ovaj tretman djeluje na uzroke, razbija membranu masnih stanica i oslobađa njihov sadržaj, dok kod celulita razbija vezivna vlakna, što je zapravo i osnova za njegovo uklanjanje. Spoj djelovanja ultrazvučne terapije, radiofrekvencije, limfne drenaže i vakuma iznimno je učinkovit. Body Shape and Tight je ultrazvučni aplikator nove generacije za oblikovanje i zatezanje kože tijela, koji radi na 2,5 MHz ultrazvučne frekvencije, što poboljšava učinke ultrazvuka. Radiofrekvencija djeluje na tonus kože, poboljšavajući elastičnost. Facelifting aplikator je provjerena vrlo učinkovita sonda Medvisage uređaja. Upotrebom tehnologija ultrazvuka i radiofrekvencija, ova sonda dubinski tretira lice uz značajno smanjenje bora i opuštene kože na licu, vratu i dekolteu. Neposredni učinak radiofrekvencije je poticanje proizvodnje kolagena, čime postižemo zatezanje uz puniji pomlađeni izgled. U završnoj fazi tretmana slijedi limfna drenaža koja olakšava masnim stanicama put kroz limfni sustav. Uvjerili smo se, tretman uređajem MedContour Multipower u potpunosti je bezbolan. Što je s rezultatima? Rezultati su trenutno vidljivi već nakon prvog tretmana, a daljnji gubitak centimetara nastavlja se tijekom sljedećih nekoliko tjedana. Nema rezova i boli, nije potrebno vrijeme oporavka, a rezultat je zategnuto i lijepo oblikovano tijelo. Sve navedeno potvrdila nam je i popularna Ira.
Vjerujte mi da Medkontur Multipower, kao što moja pjesma kaže, oduzima dah. Već nakon prvog tretmana rezultati su zapanjujući. Uživate, odmarate, ne boli vas ništa, nema rezova, a gubite centimetre u obujmu, što je san svake žene. Zato u akciju! Ne zaboravite, zdrava prehrana i redovita tjelovježba iznimno su važne i nužno potrebne jer pozitivno djeluju na organizam i lijep njegovan izgled. Ipak, navedene metode samo umanjuju vidljivost celulita, čija je pojava najčešće genetski uvjetovana i nije povezana s debljinom. Dakle, celulit ne bira i ukoliko ga ne tretiramo, jednostavno napreduje. Zbog toga su iznimno važni učinkoviti tretmani i uređaji. Nema sumnje, Medkontur Multipower vaš je saveznik ljepote.